vidimo da se, ono što je isto tako bitno za ubojstvo, da se ono uvijek riješe, da imamo riješeno ubojstvo, da znamo ko su počinitelji, da oni za to odgovaraju. Imali smo izvješće Policijske uprave Zagrebačke nedavno u gradskoj skupštini za prošlu godinu, gdje su brojke bile dosta dobre, čak su bili neki pozitivni trendovi unazad zadnjih 10 godina što se tiče sigurnosti i javne sigurnosti u gradu. Na količinu, na broj stanovnika Zagreba od skoro milion ljudi, kad gledamo znači, cijelu populaciju koja ima prebivalište i boravište, mi imamo nekoliko ubojstava godišnje, to je ipak, rekao bih, u odnosu na druge europske metropole malo, i ono što je ključno da se sva ubojstva riješe, da znamo ko su počinitelji i da oni za to odgovaraju. Tako da, u tom smislu izvješće Policijske uprave Zagrebačke je u gradskoj skupštini o sigurnosti građana, znači javnoj sigurnosti, usvojeno jednoglasno. Znači sve političke opcije su glasale za to izvješće. Znači ja i dalje smatram da je Zagreb siguran grad, dapače da je sigurniji u odnosu na mnoge europske metropole.